obična klasična pizza ili preklopljena calzone pizza. Ako volite pizzu, bit će vam baš sve jedno, jer jedno i drugo će vam biti jako fino. A mi ćemo danas napraviti jako finu preklopljenu calzone pizzu. Za ovaj recept ćemo prije svega umjestiti jedno fino dizano tijesto koje ćemo nakon što se digne, razvaljati, premazati nadjevom, preklopiti i ispeći našu prefinu calzone pizzu. Bog svima, ja sam Sandra Gašparić, dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati, na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste baš uvijek bili na vrijeme obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Idemo mi zamijesiti ovo tijesto. Dizano tijesto ovaj put radim od dvije različite vrste brašna i inače ovo je recept Jamie Olivera. Radim ga često kad radim pizzu i uvijek ispadne fantastično. Znači, u posudu koju ću ja to prvo sve miksati, stavljamo jedno brašno, to je oštro brašno, i stavljamo glatko brašno i sve ostale suhe sastojke. Znači, imamo tu još i nešto malo šećera, nešto malo soli i suhi kvasac. Suhe sastojke, lagano ovako izmješano, kako bi se sve skupa ovako lijepo spojilo. I sada samo dodamo preostale sve mokre sastojke, znači to nam je topla voda. Sve točne sastojke napisat ću vam svakako dolje u opisu videa. Voda i ulje, znači za ovaj recept koristim maslinovo ulje i treba nam po prilici nekakve 4 žlice maslinovog ulja. Ako stavite koju žlicu više, nema veze, jednostavno ćete tijesto ljepše umjesiti, a maslinovo ulje ne škodi. Prvo ćemo izraditi kuhinjskim strojem i onda nastavljamo umjesiti na radnoj površini. Sada kada nam se tijesto ovako fino spojilo u kuhinjskom stroju, puno je lakše dalje raditi s njim. Znači, stavimo ga na radnu površinu koja mora biti poprašnjena i lagano ga još rukama premjesimo. Rukama ćemo ga mjesiti to duže koliko smo ga u biti kraće mjesili, odnosno miksali u ovom početnom koraku, jer tijesto mora biti jako dobro i onako glatko i fino podatno da bi se gluten što više razvio tim njegovim stajanjem i dizanjem. Znači, moramo ga svakako dobro premjesiti. I naravno, nikad ovo ne radim samo kuhinskim strojem, iako je tijesto već nakon stroja kad ga izvadimo ovako prilično onako podatno i mekano, svakako ga uvijek izradim dodatno rukama, jer tijesto je puno ljepše kada osjeti tu toplinu ljudskih ruku. Znači, premisimo ga dok ne bude potpuno glatko. Evo ga, tijesto smo dobro izmjesili, znači fino i mekano, onako i uopće se skoro više ne ljepi za radnu površinu, čak i ako ne stavimo brašno. Vrijeme je da ga sada ostavimo da lijepo odmiruje i da se digne, a to će se bolje dići ako ga stavimo u posudu sa poklopcem. Tu posudu u kojoj će se tijesto dizati, dobro je ovako prije nauljiti, kako se tijesto prilikom dizanja ne bi zalijepilo. Znači, sada s istom tom rukom uljnatom lijepo ga ovako malo potapkate, kako se od gore slučajno ne bi stvorila ona korica. Znači, tijesto ide u posudu, poklopac, ako nemate poklopac, možete prekriti kuhinskom krpom ili onom prozirnom folijom, na primjer, i ostaviti na toplom da se digne. Bit će mu potrebno nekakvih 30 minuta. Nakon što nam se tijesto lijepo ovako uzdiglo, prebacimo ga opet na radnu površinu koju treba dodatno pobrašniti kako nam se to sve skupa ne bi lijepilo, i idemo oblikovati ove naše calzone pizze. Znači, svakako dobro pobrašnite i tijesto u ovom trenutku jeste dosta ljepljivo, znači teško ćete raditi s njima ako vam se prilijepi za radnu površinu, znači jako bitno. Druga stvar, pobrašnite ga lijepo i ovako i od gore. S obzirom da ću ja sve ovo tijesto sada odmah iskoristiti za sve ove naše calzone pizze, neću ga ponovo premjesavati, zato što jednostavno ovako će pizze biti ukusnije, tijesto je fino i podatno za raditi. Ako želite sačuvati tijesto za pizzu, za recimo napraviti pizzu kroz par sati ili možda drugi dan, sada je trenutak da ovako umješeno tijesto premjesite, ponovo oblikujete u kuglu i pospremite u vrećice i u hladnjak. I onda neka u hladnjak ustoji do trenutka kada ćete ga koristiti. Znači, jako dobar način za unaprijed pripremiti tijesto za pizzu za recimo goste koje čekate tek negdje na večer ili možda sljedeći dan. Idemo se mi se baciti na naš calzone. Pobrašnimo dobro i idemo sada uz pomoć valjka tijesto razvaljati. Tijesto je jako fino, osjetljivo i mekano, znači nemojte biti pregrubi s njim, dovoljno je samo ovako lagano prijeći sa valjkom i već ono ide onako u svome pravcu. Tijesto ćemo sada izrezati u krugove, a meni nekako najpogodnija veličina je upravo ove zdjelice koju imam, znači ako imate nekakvu modlicu, slobodno sa njom to napravite, a možemo evo upravo ovako. Znači, malo tu modlicu ili evo posuricu ili čašu s kojom režete, samo pobrašnite rub kako se ne bi zalijepilo prilikom izrezivanja. Izrežemo znači sve komade tijesta. Calzone se može napraviti na nekoliko različitih načina, odnosno veličina. Znači, možete od ove količine tijesta koju smo mi danas napravili napraviti na
primjer, tri velike calzone pizze, znači podijelite ono tijesto koje se uzdiglo na tri jednaka dijela, svaki razvaljate onako u krug i onda nadjenete i dobijete onako jednu veću calzone pizzu, kako biste recimo dobili u pizzerijama da naručujete calzone. Ali evo, meni su nekako draže ovako manje, tako da ovisi naravno o vama koliko male svoje calzone želite, mogu biti još i manje od ovog. Na svaki ovaj razvaljani krug tijesta prvo namažemo malo ove šalše od rajčice koju možete naravno napraviti sami, a može to biti i obični kečap. Ja svakako napravim tu nekakvu kombinaciju kečapa, konzervirane rajčice, dodam malo vode i onda začnim onako po svome. Stavim i origana, mješavine talijanskih začina, malo češnjaka, papra. Ako mi je prekiselo, dodam šećer, znači poigrajte se slobodno sa okusima ovog premaza za picu. Na redu nam je ostatak nadjeva, znači za naše calzone pizze. Nadjev stvarno možete napraviti po svome guštu, ono što vama najviše paše, znači ja najčešće stavljam salamu nekakvu. Može to biti suha šunka, kulen, kobasice. Ako volite pizze sa morskim plodovima, znači možete staviti i tunjevinu ili nekakve morske plodove ako imate pri ruci. Znači sve opcije su dozvoljene, isto tako napraviti potpuno jednu vegetarijansku pizzu apsolutno bez salame. Znači nadjev je stvarno nešto opcionalno. Uglavnom nadjev u svakom slučaju na ove krugove stavljamo onako više na jednu polovicu, zato što ćemo pizze preklapati. I sada kada smo stavili salamicu, stavljam naribani sir, opet opcionalno, može biti bilo koji naribani sir trapist. Meni je najbolja za pizze ova naribana tvrda mozzarella. Na nekoliko njih ćemo staviti i malo mladog luka, evo čisto onako da bude možda malo koloritno i ljepše. Gljive su nekako najčešće kod mene kada radim picu, šampinjoni naravno, uvijek stavljam svježe šampinjone jer su mi puno ukusniji na pici. Ali, s obzirom da je ovo calzone preklopljena pizza, gljive vole pustiti onu svoju tekućinu, i onda mi calzone budu onako malo pregnjecave, prerazmočene i zato u biti izbjegavam gljive raditi kada radim ove preklopljene mini pizze. A mladi luk je idealan, znači baš će dati onako jednu finu aromu. Idemo ih sada oblikovati. Znači sada jednostavno samo preklopimo, znači donjim dijelom preko nadjeva. I zato ga svakako kad pripremate, znači ovaj nadjev od rajčice, pazite da ne složite nadjev od rajčice skroz do rubova jer onda će biti onako neuredno i curit će sa strana. Znači tijesto sada samo prvo ovako dobro prstima ovako utapkamo sa strana kako bi nam taj nadjev ostao unutra. I upravo iz tog razloga radili smo ovako jedno mekše tijesto za picu kako bi se ovi naši rubovi ljepše mogli spojiti. Ako niste sigurni da će vam nadjev ostati unutra i da će se tijesto prilijepiti s ovim tapkanjem prstima, slobodno uzmite jednu vilicu pa sa vilicom onako utapkajte sa svih strana. Ovako oblikovane mini calzone odlažemo u lim na papir za pečenje. Sada sve ove dijelove tijesta koji su nam ostali ovako sa strane dok smo izrazivali, jednostavno samo premjesimo, ponovo razvaljamo i izražemo kako bismo potrošili sve tijesto. Neposredno prije pečenja, ove naše calzone pizze lagano samo ovako ovlaš premažemo sa malo maslinovog ulja jer tako će dobiti onako ljepšu jednu hrskavu koricu nakon pečenja. Ovo je naravno opcionalno, ne morate ovo napraviti, možete staviti pizze odmah peći ovako, ali evo, uz maslinovo ulje bit će puno još ukusnije. Naše calzone pizze spremne su za pečenje. Pečnica nam mora biti zagrijana na 200 stupnjeva. Pečemo u isto vrijeme dva lima, s obzirom da vam je ispalo, znači evo ovih oko 2, 4, 6, 8, 10, 11 komada calzone pizze. Peći ću ih u isto vrijeme na ventilatorskoj funkciji na 200 stupnjeva. Za pizze je inače karakteristično da se u biti što kraće peku na što većoj temperaturi, ali s obzirom da ovaj put pizze ne pečemo na kamenu koji je prethodno zagrijan, nego na limovima koji su bili hladni kad smo ih stavili, onda neću povećavati temperaturu više od 200 stupnjeva jer tako bi nam tijesto jako izgorilo, a nadjev se unutra ne bi fino ravnomjerno ispekao. Znači 200 je optimalno i pečemo ih nekakvih 20 minuta, možda koju minuticu čak i kraće. Svakako dođete pogledati svoje pizze nakon jedno 15 minuta pečenja, pa ako su dobile onako jednu finu hrskavu koricu, znači da su gotove.
I evo ga, naše calzone pizza su gotove. Predivno su se zapekle, predivno miriši i cijela kuhinja i jedva čekam da ih smažemo. Calzone pice, meni osobno, su odlična stvar kad mi dolaze, na primjer, gosti. Zato što se mogu napraviti, naravno možete napraviti hrpa njih, znači dupla porcija ovog tijesta kojeg ste vidjeli u startu što smo mjesili. Znači 3-4 liva na raspolaganju, sve ih lijepo složimo i ispečemo i odlično je to što se mogu konzumirati kao finger food. Znači, ne treba vam vilica, nož, nećete isprljati prste ako vadite onako one trokute pice, ma savršenstvo bez mane. Probajte napraviti ovo savršenstvo što prije, pišite mi u komentarima kako vam je ispalo, koju vrstu nadljeva ste stavili i naravno budite uz recipeci neki sljedeći put. Bog svima, vidimo se!